Ja bih prije svega htio zahvaliti gospodinu načelniku Mišurić Ramljaku i čestitati mu na četvrtom mandatu kojeg je osvojio na recentnim lokalnim izborima. Došli smo u Kejseljak kako bi poslali jednu važnu poruku središnjoj Bosni, prije svega položaju Hrvata u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Prisjetili smo se kako smo prije 3 godine, kad smo evo kolegica Bušić i ja i kolega Štir bili u kampanji za Europski parlament, bili ovdje baš u Kejseljaku. I evo, dogodilo se tako da smo sada 3 godine kasnije u jednoj drugoj ulozi, ulozi predsjednika vlade, ministara, dužnosnika u hrvatskoj vladi, došli poslati poruku suradnje s Bosnom i Hercegovinom, potpore položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naš predstojnik ureda za Hrvate izvan Hrvatske, gospodin Milas, koji je također u izaslanstvu, iznio je čitav niz projekata koje Hrvatska putem tog ureda financira, koji su vrlo konkretni. Drago mi je da se sufinancira ovaj projekt koji vodi Caritas Bosanske nadbiskupije, dakle o domu za starije osobe, ali koji ujedno, evo vidim, i oplemenjuje život i mladih i svojevrsni park, tako da je ovo jedan signal političke potpore koja se kasnije materializira kroz konkretne projekte i na taj način želimo poslati poruku da vodimo računa na uravnoteženi način o čitavoj Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Plenkoviću, izaslanstvu, ministrima u Vladi Republike Hrvatske koji su danas ovdje u posjeti općine Kejseljak. Kratko smo upoznali gospodina predsjednika Vlade o stanju općine Kejseljak. Zahvalili na svim onim projektima koji su cijeli niz godina koji su za nas podržavali i oni koji su aktualni. Evo, radujemo se budućoj uspješnoj suradnji.